što, to, ono što je bitno, ono što dolazi ispred nas u Istanbulu, to su te tri utakmice, idemo korak po korak. Bilo je jako važno uklopiti u sustav cijeli ova četiri igrača koji su se naknadno uključili momčadi. Od 5.7. je bilo nas 16 na priprema, jako dobro smo odradili taj predkvalifikacijski ciklus. Sad sa priključivanjem Šarića, Kezone, Smita i jednu godinu nas je sa ozlijedio, tako da ono, isto izvanredan igrač, čovjek vidi se za praktički na terenu, tako da je bila baš uživancija igrača. Što ti najviše privuklo zapravo? Kupa, kako se popio